informacija za vas, je vrijedan 4,8 milijardi kuna. Ovaj paket rađen je sustavno u koordinaciji svih nadležnih ministarstava i tijela. On je pravovremen, kvalitetno pripremljen i sveobuhvatan. Ovaj paket mjera odnosi se na kućanstva, na poduzeća i na poljoprivredu. On je univerzalan zato što je usmjeren svim korisnicima. Dakle, ublažavamo rast cijena električne energije. Rekao sam više puta, državna elektroenergetska kompanija, Hrvatska elektroprivreda, će ponijeti dio tereta ovoga paketa, što je i normalno u ovakvim okolnostima. Ovaj paket odnosi se za kućanstva, dakle potpore za trošak plina kućanstvima, odnosi se na porezna rasterećenja, na socijalne naknade za građane u riziku od energetskog siromaštva, dodatno za umirovljenike jednokratnom naknadom, za poduzeća potpore za trošak plina poduzetnicima, te poseban program potpora za poljoprivrednike i za ribare, to su de minimis, dakle potpore male vrijednosti za nabavu umjetnog gnojiva i posebni program potpora za ribarstvo i akvakulturu.